Povodom dana socijalne pravde, Stranka Republika želi predstaviti ukratko svoj program stambenog zbrinjavanja mladih obitelji, povoljnog cijena najma, rješavanja studentskog smještaja i brige o starijima. Kolegica koja je članica predsjedništva Stranke Republika, Valentina Pavlović Vinogradac, će vam dati detalje našeg programa. Dobar dan svima. Ja vam svima zahvaljujem što ste došli i izdvojili svoje vrijeme da nam date priliku i saslušate naše ideje. Danas je dan, Međunarodni dan socijalne pravde. Pravedno društvo je ono društvo gdje svi imaju jednake šanse. Ako si svi ne mogu omogućiti dostojan dom i mjesto za život, onda mi nismo društvo jednakih šansi. Zato smo mi kao Stranka Republika napravili dubinsku analizu sa našim stručnjacima i osmislili set mjera kako bismo riješili problem koji je gorući problem u današnjem društvu, a to je problem stanovanja. Naša prva mjera je izgradnja javnih stanova za javni najam u suradnji sa lokalnom samoupravom. Država i lokalna samouprava moraju biti partneri u izgradnji javnih stanova i moraju omogućiti jeftiniji javni najam za mlade obitelji s djecom, za sve osobe koje su u riziku od siromaštva i socijalne isključenosti, za osobe koje su žrtve obiteljskog nasilja i za djecu koja su bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Također, mi predlažemo pri kupnji nove nekretnine da se oslobode osobe koje kupuju novu nekretninu od PDV-a do 50 kvadrata po članu kućanstva. Također, mi mislimo i na naše starije građane, kojih je 25% trenutno u državi, koji su stariji od 65 godina. Naša ideja je da država njima ponudi ugovore o doživotnom uzdržavanju, a da im za uzvrat ponudi smještaj i brigu, cjelodnevnu skrb. Njihove nekretnine bi išle u zajednički fond koje bi onda opet iznajmljivali mladim obiteljima s djecom i osobama koje su u riziku od siromaštva i socijalne isključenosti. Nismo zaboravili ni na mlade. Mi želimo da svaki student koji je upisan redovno na fakultet ima svoj smještaj u studentskom domu. Tako da ćemo se zalagati da svaki grad koji ima fakultet ima i osiguran smještaj za sve studente. Također nam je važno i energetska učinkovitost kako bi smanjili režije, smanjili troškove stanovanja, tako da ćemo se zalagati za energetsku obnovu svih zgrada i obiteljskih kuća. Evo, zahvaljujem. Ako imate pitanja, evo tu smo. Evo, gospodine Vanđeliću, dakle, koliko će u vašem izbornom programu ovo pitanje stambenog zbrinjavanja, koliko će naglasak zapravo biti stavljen na tu temu? A ogroman problem Hrvatske je depopulacija Hrvatske. Znači, nama je pola miliona ljudi u 10 godina otišlo. Nedostaje nam radne snage, a također nedostaje nam i mladih koji će u nekoj budućnosti u sustavu solidarnog mirovinskog osiguranja isplaćivati svima nama mirovine. Prema tome, to je esencijalno pitanje programa. Također, odmah uz bok sa pitanjem rješavanja korupcije i nepravde u Republici Hrvatskoj. Što se tiče prijedloga koje smo čuli, vidimo i iz vlade najave koje se tiču najma državnih stanova. Što mislite o tome i koliko je to slično ovim vašim prijedlozima? Gledajte, vlada je imala 8 godina vremena da provede ovo što sad priča, znači kopirati tuđe ideje, to može svatko ne provesti, vidim da oni ne mogu. Prema tome, 8 godina su imali vremena, sad vidimo da govore o transparentnosti, davanju stanova u najam i tako dalje. Naša ideja je vrlo jednostavna, tehnički obrazloživa, dakle najam stanova. Da su htjeli davati, onda bi 20.000 nekretnina koje se nalaze u portfelju države već uredili i pripremili za najam. Kad pogledate te nekretnine, prvo, registar je nepotpun i drugo, nekretnine su neuređene. 8 godina je bilo dovoljno vremena da se to pripremi. Imate li možda već neku financijsku konstrukciju za ove prijedloge ako to recimo postane dijelom izbornog programa, odnosno rada buduće vlade? Da, imamo taj financijski koncept, a zapravo kad pogledate ukupan budžet države, ili recimo samo vanjsko zaduženje. Recimo, evo, vanjsko zaduženje Republike Hrvatske za vrijeme mandata ove vlade vam je takve veličine kao 7 autocesta svih koje su ikad izgrađene u Hrvatskoj. Mene zanima gdje je sad tih 6 autocesta. Dakle, kad smo se već vanjski zaduživali i povećavali vanjski dug, mi smo mogli komotno jedan mali dio tog vanjskog duga usmjeriti na ono što je nama najvažnije. To je ostanak mladih i ostanak zapravo nekakve budućnosti Hrvatske koja nam treba.